Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Vrijeme za emisiju Domovini vjerni. Emisiju o hrvatskim braniteljima i njihovim životima. Prije, za vrijeme i poslije Domovinskog rata. U ovoj tjednoj emisiji za vas smo pripremili sljedeće priče. Uloga 120. brigade Hrvatske vojske Ban Toma Bakač, Sisak, u Domovinskom ratu. U gostima hrvatski branitelj Branko Sivć. Priča o hrvatskom branitelju Ivanu Mikulinu i posavskoj kukmastoj kokoši. Veliku žrtvu u obrani domovine dao je moj današnji gost. On je rođeni Vukovarac koji je odrastao i dan danas živi u dijelu Borova naselja, Buđak. On je bio na prvoj crti obrane grada heroja. Kada su počele nicati barikade na prometnicama, prva je podignuta upravo u njegovom kvartu, kod Silusa prema selu Bršadinu. Nakon pogibije 12 redarstvenika u Borovu selu, dragovoljno se priključio obrani grada. Zbog posljedice rata on danas više ne čuje. Teško hoda, ali ne odustaje. Osnovao je udrugu ranjenika 1991. na čijem je danas čelu. O svom ratnom putu i životu nakon govori nam Branko Sivć. Dobro nam došli. Dobar dan. Evo, gospodine Branko, što je vas potaklo da 90. godina idete u obranu domovine? Zašto ste ušli u rat? Prije svega da zaštitim svoju obitelj, svoj dom, svoj grad, svoju domovinu. Kako je izgledao vaš ratni put? Ratni put? Pa uglavnom, nikad se politikom nisam bavio, nisam bio član ni stranke ni partije, ali 90. godina kad su počele demokratske promjene, vjerujem da smo svi vodnim okom pratili događanja. Znači, počelo je sa barikadama. 2. svibnja je bio pokolj redarstvenika u Borovu selu. Nas nekolicina ljudi iz ulice se javilo u našu mjesnu zajednicu braće Radića, gdje je osnovana neka, ajde da kažemo, početci neke postrojbe koja je bila 5. satnija 3. bojne pod zapovjedništvom Blage Zadre. Obrana grada je bila ustrojena teritorijalno, tako da smo mi domaći bili nositelji obrane, pošto smo poznavali teren. I s tim da je bilo još i dragovoljaca koji su bili pridodani kao pojačanje, ranjavanje. Dana 9.10. vrag je došao po svoje prilikom pretečavanja da zauzmem bolji borbeni položaj. Sam dobio prvi metak. Iza mene je trčao moj suborac Anton Zgrebec Greba. Kada sam ja pao, on me je uhvatio rukom za kragnu i odvukao me u zaklon. Kada je napad odbijen, moji suborci Zoran Gazaf i Željko Tomić su me odvukli do najbližeg mjesta gdje se moglo prići s autom. Probudio sam se 3., 4. dan u bolnici. Kako je izgledao vaš boravak u bolnici? Moj u bolnici, četvrti dan sam se probudio. Gledam okolo, lijevo od mene je ležao Damir Pravdić, desno Šugar, pokojni Zlatko. Uglavnom, bilo je bolno. Noga je bila razmrskana u predijelu kuka imobilizacije, nikakove leži,
leži koliko god možeš, mirnije manje boli. A kako je izgledao vaš izlazak iz bolnice? Pa počelo se šuškat u nekom ranjeničkom konvoju koji bi izvukao najteže ranjenike. Na lutriji sam, čini mi se, izvukao broj 102. I onda je došao taj dan, počeli su nas, ne znam koji je to, 19.10. Počeli su nas spremat na nosila kako bi nas utrpali u kamione. Kako mene sa smrskanom nogom, ne znam. Medicinska sestra Marija Meden i doktorica Seminić Rutko su me nekako umotale u plaktu, da prostite, bez gača. I onda nanosile me i u kamion. U kamionu je bilo bajno, hladno u deski. Put se otegnio, pa je neka mina tamo negdje eksplodirala. Pa su nas vukli transporterima kroz neke njive, kroz neku kaljužu. Uglavnom, u nekom polosvjesnom stanju sam to dočekao ratnu bolnicu u Đakovu. Iz ratne bolnice u Đakovu sam prebačen u kliničko medje, u KBC Koprivnica. E, gdje mi je pružena prva medicinska pomoć? Proveo sam neprekidno 3 godine na bolničkom rješenju KBC Šalata, Varaždinske Toplice, pa nazad 5 operacija. Obitelj je bila smještena u Koprivnici. U Vukovar smo se vratili na Balu Gospod 2000. godine. Tada ste se počeli i baviti raznim hobijima. Jedan od hobija je upravo i fotografija. Fotografija je moja ljubav. Iz rane mladosti, još iz osnovne škole, kao nakad si trebao ići i zabrati neku sekciju. Fotosekcija je bio moj izbor. Kako sam sjećam nesretnih okolnosti, ostao gluh. Onda sam se priuštio fotoaparat i polako sam krenio fotkati. Prije svega ono moju okolinu. Pa kad sam malo bolje prohodao, sva braniteljska zbivanja u gradu Vukovaru. Sada ste na čelu jedne od udruga. Možete li mi reći nešto o vašoj udruzi? Znači, čime se udruga bavi? Kada je osnovana? Sad bih rekao ovako, danas se navršava puna godina dana kako nas je napustila naša heroina doktorica Vesna Bosanac. Kad se Vesna Bosanac razboljela, ne znam, dok je ona bila živa, držala nas je nekako na okupu. Bar smo jednom godišnje obilježili obljetnicu konvoja. Kad se doktorica Bosanac razboljela, jednostavno smo mi ostali zaboravljeni. Prvu godinu nas je samo inicijativno došlo na obljetnicu negdje oko 10. Svojim sredstvima smo kupili svijeće, obavili smo kako smo znali i umjeli. Drugu godinu smo se malo bolje organizirali, pa nas je okupilo negdje oko 20. Isto. Obišli smo memorijalno groblje. Grob doktorice Vesne Bosanac i tu je počela nekako ideja da se formira u
formiranju udruge. Da, sestra Marija Meden, Ivan Dujmović, Zvonko Panković, mi smo bili neki inicijatori. I u Kopićlandu smo dogovorili osnovne smjernice. 28.12. smo održali u Vodici osnivačku skupštinu, gdje smo donijeli one osnovne odluke što se tiče statusa i svega. Cilj nam je okupiti ranjenike iz konvoja humanitarnog u organizaciji Liječnika bez granica. U tom konvoju je izašlo 108, po nekim podacima i 112 ranjenika. E, naš je cilj okupiti preživjele ranjenike, djelatnike Medicinskog centra Ratne bolnice Vukovar. Osnovne smjernice su udruge, psihofizička pomoć, socijalna pomoć našim članovima. Ostali smo izopćeni. Svi smo ranjavanjem postali hendikepirani. U društvu smo, tako, rekao bih, nekako u podređenom položaju. To je u biti glavni cilj naše udruge, znači da si nađemo negdje svrhu, mjesto u društvu, da se nađemo negdje, da organiziramo neki domjenak, da se družimo, da bacimo koju partiju bele, ping-pong, bilo što god je u našim fizičkim mogućnostima. Je li je vama teško biti predsjednik udruge, s obzirom da ne čujete? Za ovu ekipu nije. Znači, udruga nam je stara cca, skoro malte ne 3 mjeseca. Okupili smo do sada 32 člana. Slobodno mogu reći da smo kao obitelj, znači tu smo, ono, za sad slušat, bar kad vam se neko javi sa svojim poteškoćama, jel? Svi smo, da ne kažem olesnjela, ali nije. To imam potporu u dopredsjedniku Ivanu Dujmoviću, tajniku, Zvonku Pankoviću, Marija Mede, naš motor, medicinska sestra, ma ne znam, nemam riječi, pokretač svega. Evo, gospodine Branko, što vi želite svojim radom poručiti drugima? Što bih poručio drugima? Poručio bih ovako. Da unatoč hendikepu treba živjeti punim plućima, borit se za svoje mjesto pod suncem. Ništa nas ne može spriječiti ako hoćemo i možemo. Najgore se uvući u neku svoju ljušturu i pjevati ono, nikome ne voli, ni škola mi ne ide. To ne pomaže. Evo, gospodine Branko, hvala vam što ste bili moj današnji hvala gost. Hvala i vama što ste nas ugostili. Pozdrav. Ratnih 90. godina 120. brigada Hrvatske vojske Ban Toma Bakač, Sisak, brojala je više od 2500 branitelja, uglavnom građana Siska i Petrinje, ali i mještana ostalih okolnih naselja. Brigada je odigrala važnu ulogu u obrani Hrvatske, posebno početkom rata, kada su njeni pripadnici čvrsto držali obrambene položaje oko Siska.
Veliki obol branitelji su dali i u obrani položaja od Pole do Komareva, Novog Sela, Novog Pračna, Moščenice, pa sve do Vurota i Bresta, ističe Viktor Šprajc, predsjednik udruge i jedan od ratnih zapovjednika u 120. brigadi. S njim je razgovarala naša Gordana Medor. Pripadnici 120. brigade Hrvatske vojske ban Toma Bakač-Sisak bili su dio organizirane i čvrste postrojbe koja je na položajima obrane Siska izvršila sve postavljene zadaće. 120. brigada je tih dana 1991. bila najveća postrojba u Sisku koja je formirana i koja je na čelu bio danas pokojni Vlado Hodalj. On nas je iznimno nas je čuvao, sve nas kao pripadnike brigade, da se ne izlažemo nepotrebnim pogibeljima, vodio računa o svakom vojniku da bude obučen, naoružan s onim što se moglo preraspodjelom sredstava na ključnim crtama ili dijelovima crte obrane i uspješno je organizirao uz 120. brigadu i obranu grada Siska, koja je profunkcionirala u 10. mjesecu po njegovom prijedlogu zapovjedniku obrane ovoga operativne grupe Sisak i Banovina, gospodinu Boži Budimiru. Tako da je 120. brigada i tu napravila okosnicu, organizirajući obranu u više dijelova, u više sektora. U svakom sektoru su određeni zapovjednici, u svakom dijelu vanjske obrane grada također zapovjednici koji su opet u suradnji sa gradom i sa policijskom upravom doprinijeli boljoj sigurnosti i organizaciji obrane grada. A 120. je nažalost ukinuta 1993. godine odlukom glavnog stožera i preformirana je u jednim dijelom je prešli su pripadnici brigade u 57. novoformiranu brigadu, a dio je raspremljen jer je to već, kad kažem raspremljen, demobiliziran, jer je u to vrijeme već UNPROFOR bio ovdje na crtama razdvajanja, tako da nije bilo potrebe za tolikim brojem vojnika pod oružjem na crti. Bili su ti vojnici raspoređeni diljem ove linije obrane grada Siska, od Moščenice, Komareva nadalje? Da, 120. je imala položaje doista od Bresta u jednom periodu, od Bresta pa onda skroz do Komareva. Čak u jednom periodu smo zamjenjivali vojnike 57. samostalnog bataljuna na Komarevu. Tako da smo imali položaj i Komarevo i Pola, dakle do ključnih onih zadnjih bunkera koji su bili na toj crti do Save. Bilo je, kako bih to rekao, svuda smo bili gdje je trebalo. Svuda smo raspoređeni, organizirani i tamo gdje smo doista morali i mogli učiniti sve. Brigadu su činili mahom radnici i uvijek se nekako spominje da je ta brigada odraz grada Siska po strukturama, po obrazovanju. Baš su učinili ono ljudi koji su sa srcem išli braniti svoju domovinu. Upravo tako. Evo, to je gospodin Vidović Davorko napravio jednu anketu dok smo funkcionirali kao postrojba i napravio je pregled i socijalne strukture i nacionalne strukture, pa čak i stranačke pripadnosti. I vidljivo je to što ste rekli, da je brigada odraz grada. I radnika i seljaka, i kad kažem seljaka, poljoprivrednika iz ovih okolnih sela i radnika željezare, rafinerije, doista preslika Siska. U obrani Siska i drugih mjesta poginulo je 27 branitelja iz sastava brigade. Nažalost, to je neminovno u ratu. Žrtve su neminovne, koliko god mi to željeli izbjeći, i svako se nada da će ostati i dalje gdje je bio. Najtragičniji dio ili najviše naših stradalih vojnika dogodio se na Vili u Petrinji. Tamo su bili poslane jedan bod vojnika za ispomoć braniteljima Petrinje. Međutim, zbog siline napada povlačili su se i zarobljeni su, tako da ih je uz Petrince 9 stradalo na mjestu gore iznad Vile. Streljani su, nažalost.
ni povratak s bojišta unatoč radosti zbog oslobođenja domovine, mnogim pripadnicima brigade nije bio lak. Svjedočili smo svemu tome da je propadanjem privrede u gradovima, ne samo u Sisku, nego okolo u cijeloj državi, to bilo dosta teško. Bilo je dosta ljudima neizvjesno gdje će se naći. Tako da ne mogu reći da je baš bio najsretniji povratak sa bojišta ili nakon jednog velikog veselja, raspoloženja po oslobođenju Republike Hrvatske, da se odjednom nemaš kamo vratiti, nemaš egzistenciju i nemaš budućnost, grubo rečeno. Različite su bile sudbine i ne bih se usudio komentirati ili reći bilo je jako dobro ili jako loše. Stvarno je svako pojedinačno doživio taj povratak u, ajmo ga nazvati, redovan život u povratno doba, kako već mogao ili morao. Znači, nastupila je nova borba. I što još reći, evo, dakle, o 120? O 120. mogu reći samo najbolje. Možda je to nepristojno, iako sam ja poslije toga bio zapovjednik dvije brigade, ali nekako mi je ta postrojba u kojoj sam se uključio kao dragovoljac početka rata ostala u lijepoj uspomeni. Prijatelji s kojima sam bio zapovjednik koji nas je vodio, koji i kasnije sam sudio u osnivanju udruge koju mi danas održavamo i kroz koju se brinemo i o našim prijateljima i o datumima koji su vezani za Domovinski rat. 120. brigada je bila jedna čvrsta, organizirana i dobro vođena postrojba. Za ispoljeno junaštvo u Domovinskom ratu i dobitnica niza odlikovanja i priznanja, a jedan od trgova u Sisku od 2018. nosi naziv 120. brigade. Vratiti se u život nakon rata i ratnih stradavanja nije bilo lako za mnoge branitelje. Svoj mir neki od njih pronašli su u kulturi ili sportu, a poneki i u poljoprivredi. Veliku zaslugu za oznaku izvornosti posavske kukmaste kokoši ima udruga uzgajivača Hrvatske kukmaste kokoši, čijih je nekoliko članova upravo hrvatski branitelji. Naša Maja Lipovčak-Garanović posjetila je hrvatskog branitelja Ivana Mikulina na njegovom imanju. Sport, kultura, umjetnost, ali i poljoprivreda mnogim braniteljima pokretačka su snaga. Već je nadaleko poznato kako pčele imaju odličan utjecaj na mentalno zdravlje pojedinaca, no one nisu jedini lijek. Svoj mir u uzgoju posavske kukmaste kokoši pronašao je hrvatski branitelj Ivan Mikulin. Imam jedan 6 boja, imam ove kaj nisu bile u projektu, crna, plava i imam ove istoga. Crveno-šarene. Ima jedno 70 do 100 kukica. A upravo posavska kukmasta kokoš treća je po redu pasmina peradi koja ponosno nosi naziv izvorna pasmina. U udruzi uzgajivača posavske kukmaste kokoši Kukmica godinama su se borili da upravo ova pasmina dobije oznaku izvornosti. Ona je specifična, jedinstvena je u Europi, a plus toga ima i komercijalne vrijednosti, znači iznimno je komercijalno isplativa. Pa moram reći da smo mi u prvom redu uzgajatelje malih životinja, hobisti. I iz tog našeg hobija, pod okriljem Hrvatskog saveza udruga uzgajatelja malih životinja, smo iznjedrili hrvatske izvorne pasmine, između ostalih i zagorskog purana, kokoš hrvaticu, koji su do sad već bili priznati, i evo posavska kukmasta kokoš. I mislim da bi trebali svi malo povesti o tome računa, da našu djecu educiramo o izvornoj fauni koju baštinimo. Nisu to samo kokoši, imamo i pasminu kunića i golubo i tako dalje. To je jedan svijet koji da se odmaknemo te silne elektronike koje može puno više čak i rehabilitacijski djelovati. Evo kolege tu udruzi koji jesu su hrvatski branitelji koji su prošli ratni put i koji bez lijekova, evo ovdje smo na imanju Ivana Mikulina, koji je prošao hrvatsko ratište Plitvice sa pokojnim našim Josipom Jovićem, ali evo on kad je ovdje među ovim kokicama, njega znoj ne obljeva i on se rehabilitira.
Kukmica je, kako kaže, zanimljiva eksterijerno, a uz to njezina komercijalna vrijednost je velika, stoga ju preporučuju i drugim uzgajivačima. Važnost odobravanja hrvatske pasmine je i u promicanju i očuvanju naše baštine. Mikulin je istaknuo kako ih najviše drži zbog izgleda, a ne zbog financijske koristi. A to je više ovako hobistički, za svoju dušu. Ivan Mikulin, osim što je za vrijeme Domovinskog rata pokazao ljubav prema domovini, pokazuje ju i danas promicanjem i očuvanjem hrvatske baštine kroz ljubav prema prirodi i životinjama, a činjenica je da ta ista priroda i hrvatska baština liječi i njegove rane. Dragi gledatelji, došli smo do kraja ovog tjedna emisije Domovini vjerni. Do idućeg tjedna i novih priča, lijep pozdrav! We'll be right back.